Odričete li se Sotone? I svih dijela njegovih? I svega sjaja njegova? Vjerujete li u Boga Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi iz desna Ocu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu, Katoličku, Općinstvo Svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera Crkve, njom se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu, gospodinu našemu. Gospodnje duše, Božje duše. Oče, Sine i duše sveti. Presveta Trojice. Bezgrešna Djevice. Anđeli, arkanđeli i svi sveti u raju. Siđite na mene. Mekšaj me, gospodine. Mijesi me. Puni me. Uzmi me. Otjeraj od mene sve zle sile. Uništi ih i razori ih. Da se mogu osjećati dobro i činiti dobro. Otjeraj od mene čarolije. Vraćanja i crnu magiju. Crne mise i praznovjerja. Navezanosti i prokletstva. Zlo oko i đavolsko uznemiravanje. Đavolsko posjednuće i opsjednuće. Sve ono što je zlo, grijeh i zavist. Ljubomoru i nevjernost. Fizičku i duševnu. Moralnu i duhovnu. Đavolsku bolest. Izgori sva ta zla u paklu. Da nikada više ne snađu ni mene, niti i jedno drugo stvorenje na svijetu. Naređujem i zapovjedam. Snagom Boga svemogućega. U ime Isusa Krista Spasitelja. Po zagovoru bezgrešne Djevice. Svim nečistim dusima. Svim bićima koja me uznemiruju. Da me odmah sada napuste. Da me zauvijek ostave. I da idu u vječni pakao. Vezani od svetoga Mihovila arkanđela. Od svetoga Gabriela. Od svetoga Rafaela. Od naših anđela čuvara. Zgnječeni pod nogama presvete Djevice bezgrešne Marije. Amen.